Dobar dan, pozdrav svim medijima koji su ovdje, a isto tako i onima koji se nisu odazvali. Današnja tema je ponovno poljoprivredno zemljište i poljoprivreda. Prva stvar koju želimo reći je da je borba HDZ-a i HSS-a na državnoj razini te Hrvatske poljoprivredne komore i seljačkih udruga za bolju poljoprivrednu politiku urodila prvim plodom. Naime, kroz Saborski odbor za poljoprivredu i kroz radne skupine Ministarstva poljoprivrede izborili smo se da se poljoprivreda proglasi strateškom proizvodnjom u Hrvatskoj i da se OPG-i, dakle obiteljska gospodarstva, stave na prvo mjesto. Govorim znači o Zakonu o poljoprivredi gdje su OPG-i na prvom mjestu. Također, katastrofalni zakon o poljoprivrednom zemljištu kojeg je donio ministar Jakovina će se ovaj mjesec u Saboru promijeniti i donekle će zaštititi obiteljska poljoprivredna gospodarstva. Ipak u novom zakonu ostaje jedna zamka, a to je dodjela zemlje direktnom pogodbom. O čemu se tu radi? Očito je dakle da je ministar zaključio da su natječaji velika gnjavaža koja dugo traje, pa se odlučilo staviti institut direktne pogodbe za davanje u zakup, pa bi tako velike firme mogle po novom zakonu uzeti na 1000 hektara direktnom pogodbom na temelju broja grla stoke. Ta ista mogućnost postoji i za obiteljska gospodarstva, ali naravno to će biti puno manje zemlje, manje hektara i očekujemo da će se tu napraviti veliki nered na terenu, da će biti preko noći otimačine zemlje jedni od drugih, a sve direktnom pogodbom. Nadamo se da će novi zakon ipak detaljnije precizirati tu direktnu pogodbu i da će se ona odnositi samo na zapuštena i napuštena državna zemljišta. Što se tiče đakovačkog natječaja koji je znači završio i sad se potpisuju ugovori, njime je bez dijela površina ostao čitav niz kvalitetnih gospodarstava čije obitelji desetljećima dobro rade zemlju i razvijaju se, idu prema naprijed malo pomalo bez nekih znači velikih naglih širenja, onako kako to obiteljska gospodarstva i trebaju. Zbog toga će dotična gospodarstva biti prisiljeni potražiti pravdu na sudu, za što je krivo Đakovačko povjerenstvo za zemlju kojeg su tamo 2011. i prije vodili SDP, HNS i HDSSB na čelu s gospodinom Tomislavom Vukovićem, koji je tada bio predsjednik gradskog vijeća i predsjednik povjerenstva za zemlju. Dakle, poljoprivrednici će biti prisiljeni za zemlju koju su izgubili, a suprotno zakonu, potražiti znači prvo ustanovljenje na sudu da su bili u pravu, da su trebali dobiti dotičnu zemlju, a potom kad sud dobiju morat će znači tužiti državu za nadoknadu izgubljene dobiti. Nažalost, to im najvjerojatnije neće omogućiti da zadrže zemlju koju su do sad radili, nju će morati prepustiti drugima, često i manje uspješnima. Eto, to je nama dala ova naša gradska vlast. 10 godina je seljake zavlačila, uništavala, imali su jednogodišnje ugovore o zakupu, zbog načina provedbe natječaja uvijek je bilo puno prigovora i nažalost propuštena je jedna velika prilika za razvoj grada, jer da je ta zemlja ranije podijeljena kako treba, da ljudi imaju višegodišnje ugovore, danas bi otišli puno dalje naprijed. Dakle, i poljoprivreda, kao i svo drugo đakovačko gospodarstvo, je isključivo zahvaljujući lokalnim vlastima dovedeno tu gdje je danas. Evo, hvala toliko od mene.